Gospodin je govorio najprije u snu velikom svećeniku Simeonu i zapovjedio mu da dade Mariji muža i da se o tom posavjetuje u svećeničkom vijeću. Na dan kad je Marija navršila 14 godina, pozvali su svećenici sve neoženjene muževe iz koljena Davidova u hram da izborom udovolje Božjoj volji. Mariji javiše to, te ona provede ovih 9 dana koji su imali proći do odluke u revnoj molitvi. Međutim, ukazaju se gospodin i uvjeri je da će odabrati savršeno pravedna muža po svome srcu među svojim slugama. Određeni dan sakupili su se mladići od plemena Judina i potomci Davidovi. Među njima je bio i sveti Josip iz Nazareta. Imao je 33 godine, bio je ugodne vanštine i lijepa lica. Cijelo je njegovo lice bilo čudoredna ozbiljnost. U dobi od 12 godina položio je zavjet djevičanstva. S Marijom je bio rođak u trećem koljenu. Sakupljeni su mladići obavili najprije u hramu sa svećenicima molitve. Bog je zapovjedio da se svakome dade u ruku suha grančica na kojoj će se pokazati znak koji će riješiti stvar. Kako su Marijine sposobnosti bile dosta poznate, želio je svaki da dobije djevicu. Samo je ponizni Josip držao da je nedostojan te sreće. Ali je upravo njegova grančica pod molitvom cvala u njegovoj ruci, a bijela je golubica doletjela s neba i sjela na njegovu glavu. Svećenici dakle nisu sumnjali da je Josip od Boga odabrani zaručnik blažene djevice Marije. Pozvaše nju, sjajnija od sunca, ljepša od mjeseca, sa izrazom lica nadzemaljskog bića, stupi ona među njih. Svećenici je zaručiše s Josipom najčistijim i najsvetijim među muževima. Marija se rastane sa svećenicima i uzgajateljima zahvaljujući im, a oni je popratiše svojim blagoslovom. Rastanak od hrama bio je nadasve bolan. Zaručnici odoše u Nazaret. Ovdje preuze Marija baštinu i kuću svojih roditelja. Josip je izrazio želju da bude vjeran sluga, a nju zamoli da mu očituje svoju volju da po njoj uzmognu živjeti. Marija je zazvala u pomoć anđele jer nije još nikad, izuzevši velikog svećenika, razgovarala sama s muškarcem. Ja sam, nastavila je Marija, u najranijoj mladosti posvetila čistoću tijela i duše Bogu. Njegova sam, njega priznajem za svoga zaručnika i gospoda. Da uzmognem ovaj zavjet ispuniti, molim te da sudjeluješ sa mnom. Uostalom, sam kroz cijeli život tvoja službenica. Josip je uvjeri da je Marija svojim razjašnjenjem pogodila želje njegove, jer je i on u svojoj 12. godini položio zavjet čistoće i zamoli Mariju u tome za pomoć. Obećali su čistu odanost i zavjerili se međusobno da će tako pred Bogom živjeti kao brat i sestra. Divna je sloga resila taj brak. U potpunom suglasju razdijeliše ostavštinu Marijinih roditelja. Jedan dio predadoše hramu, drugi razdijeliše siromasima,
a trećim je upravljao Sveti Josip. Marija je samo dvorila svoga zaručnika i radila u kući. Za vanjske se poslove nije brinula. Kada se ispunilo vrijeme da se izvrši uzvišena tajna, Bog pozva arhanđela Gabriela. Gospod je rekao Gabrielu vijest koju ima saopćiti Mariji i kako je imao pristupiti i pozdraviti. Ostalim anđelima navijesti kako je nadošlo vrijeme da se spasi ljudski rod, te kako je pripravan da bezodlačno sađe na zemlju gdje je odabrao Mariju za svoju majku. Radosnim posluhom siđe nebeski knez Gabriel s neba, tisuće anđela pratilo ga u vidljivu liku. Gabriel je bio u osobi mladića rijetke ljepote. Njegovo je lice bilo sjajno kao žarište svjetlih zraka koje su se širile na sve strane. Anđeo je Gabriel pozdravi. Zdravo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama. Anđeo opazi kako se prepala, te joj reče: ne boj se, Mario, jer si našla milost u Boga. Evo, zatrudnjet ćeš i rodit ćeš sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti velik i nazvat će se Sin Višnjega. Premda je od svih stvorova samo blažena djevica mogla donekle shvatiti ovu tajnu, ipak joj je trebala nova svjetlost i pomoć da potpuno razumije tu važnu stvar. Bila je prisiljena da pita: kako će to biti kad ja ne znam muža? Gabriel odvrati: presveta gospođo, lako je svemoćnosti Božoj učiniti tebe majkom iako ne znaš muža. Duh Sveti doći će na tebe i sila Višnjega osjeniti će te, zato i ono sveto što će se roditi od tebe zvaće se Sin Božji. Marija je šutjela i razmišljala. Silom ovoga nuća i ovih uzvišenih sklonosti bude njeno čisto srce stisnuto nekom naravnom silom, te su iz njega potekle tri kapi nadasve čiste krvi u njezino djevičansko krilo, u kojem se utjelovio naš Gospodin Isus Krist, čije je tijelo sazdano moću i djelovanjem Duha Svetoga. To se sve zbivalo za vrijeme dok je Marija sagnute glave i sklopljenih ruku izgovarala u neizrecivoj poniznosti riječi koje su bile početak našega spasenja. Evo, službenice gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Ove riječi, tako slatke uhu Božjem, za nas tako spasonosne. Knjižicu Djevica Marija iz Nazareta, Božje jedinstveno remek djelo od službenice Božje Marije Isusove Agretske, besplatno možete preuzeti klikom na link u opisu videa. Izdanje pripremio i uredio fra Bogdan Cvetković.